Prvi put posle gotovo 30 godina u Žepču pobjeda Mati Zovke, poznatog funkcionera HDZ-a BiH za načelnika općine, postala je upitna. Prebrojana su sva biračka mjesta. SDA-ov kandidat Suvad Hadžić ima prednost oko 300 glasova. Očekuje se još 800 glasova iz inostranstva i mobilnih timova, što bi moglo promijeniti situaciju. Vlast je uvijeća, načelnik može utjecati. A nisu još konačni rezultati, ne znam, još ništa. Išli smo na promjene za mladog, školovanog, ali ne može. Ostaju električari, limari. Ja bi najviše voljela da je bio neki načelnik iz grada Žepča. Ovo sve iz područnih mjesta kojih baš nešto posebno Žepče ne interesuje. Do ovog neizvjesnog stanja je došlo prema svemu sudeći zbog nedavne podjele unutar HDZ-a u Zeničko-dobojskom kantonu. Zbog nezadovoljstva odnosima unutar stranke, Ivo Tadić sa saradnicima, iako je u to vrijeme Dragan Čović bio čest gost u Žepču, osnovao je novu stranku HDS, Hrvatski demokratski savez, i na lokalne izbore na Mejdan Mati Zovki postavio Andrija Kajića. Iako su i Čović i Zovko tvrdili da HDS neće uticati na lokalne izbore i da Žepče ostaje HDZ-evo, u izbornoj noći počelo je prebacivanje krivice zašto kandidat SDA, inače ne toliko poznat u javnosti, ima toliki broj glasova. Protukandidat Hrvat iz HDS-a doprinio evo da, nažalost, da kandidat iz SDA osvoji ovoliko glasova. Nije se smjelo staviti na kocku hrvatski narod. Vi znate što je se ovdje desilo u Domovinskom ratu. Mi imamo preko 400 poginuli i da nakon 30 godina Mato Zovko ne želi povući svoju kandidaturu i ne želi razgovarati s nama. Stranka koja se odcijepila od HDZ-a preuzela je na sebe jednu povijesnu odgovornost i otprilike radila svjesno da neki 2000 glasova skinaše kandidatu, tako da znajući da nikakve šanse nemaju za izbore. Za sve kriv upravo on, Dragan Čović, smatra sociolog Sead Pašić. Svojim nerazumijevanjem terena kao što je Žepče, podijelio je biračko tijelo iz reda hrvatskog naroda koji tradicionalno glasalo za HDZ. On traži poslušnost s vrha piramide. Drugo je šta ja mislim, a drugo je kakve su potrebe na terenu. Poslušnost na terenu ne dolazi u obzir zato što će ljudi doživjeti tešku i veliku štetu. Ipak sada u danima posle izbora tišina i u HDZ-u i u HDS-u. S druge strane iz SDA poručuju, bez obzira na rezultat izbora za načelnika, ovo je pobjeda. Istakli su da će nepravilnosti koje su uočili svakako biti predmet njihovog djelovanja. Mislim da je zaista u Žepču došlo vrijeme da izbori budu transparentni i da manje grupe manipulatora stavimo pod kontrolu, tako da evo načelnik bude volja birača. Mislim u ovom slučaju da je volja birača Suvad Hadžić. A dok se čeka na krajnji rezultat u Žepču, jedno je nesumljivo. HDZ je odnio pobjedu u Usori, HDS u Varešu, dok SDA svoje načelnike ima u svim drugim općinama Zeničko-dobojskog kantona, osim u Zenici, gdje na čelu ovog grada nastavlja sjediti Fuad Kasumović.